za sve one koji je ovo urbani program, dođite do mene, znači možete popiti piće, popiti traverce, zapivajte bilo kakvu pismu sa rubnih dijelova grada, sa još dalje i sa grada puno otoka što se čuje Lito. Ja gledao sam sunce na istoku, kako se budi, a ona je ostala tamo, daleko u noći. Zato uvijek mislim